Govorka je Suzana Marjanič z prispevkom Kulturna animalistika, zoologija, odgovarja na hamletovsko ekvinsko vprašanje, kaj je žival človeku in kaj je človek živali. Suzana bo govorila v hrvaščini, tako da upam, da jo... Ona pravi neko malo. Mokra še? Da, ovdje još uvijek mokra, ali to postavit će se. Moram da mirno stavim. Da, baš da se ne ošteti nešto. I zahvaljujem se na samom početku što ste uopće pozvali da mogu izložiti ukratko. Znači, sve ono što se događa u Institutu za etnologiju i folkloristiku u Zagrebu, gdje smo krenuli zapravo od kulturne animalistike, čije temelje se zaista stavio i položio Nikola Visković, i zato sam evo podnaslovno stavila upravo njegovu odrednicu. Dakle, što je kulturna animalistika? On kao pravnik vrlo jednostavno govori. Kulturna animalistika mora odgovoriti na ovo recipročno pitanje što je životinja čovjeku i što je, znači, opet recipročno čovjek životinji. Ključna riječ cijele kulturne animalistike i naših istraživanja u Institutu za folkloristiku i etnologiju, pa vas evo odmah i pozivam na suradnju. Gradimo sada novi zbornik radova na temu kulturne animalistike, da nam pošaljete članke. Dakle, ključna riječ je specizam, diskriminacija na osnovi vrste, koju autori, na primjer, netokracije kažu koja je osnovna značajka neoliberalne hegemonije. Totalističko mišljenje. A totalističko mišljenje upravo se, znači, može razotkriti kroz ovu trijadu: rasizam, specizam i seksizam, gdje, na primjer, britanski psiholog Richard Ryder 70. godine, znači na temelju odrednice i rasizma i seksizma, stvorio ove engleske neologizam speciesizam. Tako smo, znači, odmah nekoliko godina nakon što je Joan Denier, poznata američka teoretičarka za pravo životinja i feministica, koja je objavila knjigu o specizmu, zahvaljujući našem kolegi Zoranu Čiči, objavili smo prijevod na hrvatski. I zaista, evo, ono što je zanimljivo, da čak, evo, od 70. godine, kada je Richard Ryder stvorio taj termin, još uvijek danas ni u jednom hrvatskom rječniku nemate termin specizam. Tako da se već kroz lingvistički specizam može vidjeti koliko je to zapravo pitanje još uvijek nebitno u okviru ove trijade. Evo, ovo je naša ključna knjiga od koje krećemo u Institutu za etnologiju i folkloristiku. Dakle, riječ je o pravniku iz Splita. Njemu će biti jako drago ako mu se javite, Nikolu Viskoviću, koji je 96. godine, dakle godinu dana nakon rata, postavio pitanje: pa dobro, ako govorimo o ljudskim pravima, onda moramo u kontekstu i rata, ovoga što se događalo, govoriti i o pravima životinja. Ono što je zanimljivo, da je on zapravo na temelju ova tri termina o kojima je profesor Bojan govorio uvodno, koje su u anglosaksonskom kulturnom krugu bitne, dakle animal studies s jedne strane, zatim anthrozoology, koji se određuje još kao human animal studies, i treći, koji meni je termin nekako najbitniji, anthropology of animals. On je zapravo stvorio svoju inačicu i prilagodio hrvatskom, a to je cultural zoology, odnosno kulturna animalistika, i pritom je zanimljivo upravo onu kartezijansku dikotomiju između prirode i kulture u potpunosti poništio.
govoreći o kulturnoj zoologiji, dakle, životinja ipak ima svoje kulturne obrazce i ima kulturu. Evo ključna knjiga koju dalje koristimo u Institutu za etnologiju i folkloristiku, to je knjiga Anthrozoology, Michaela Charlesa Tobiasa i Jane Grey Morrison, koja je vrlo zanimljivo podnaslovno, već govori o koegzistenciji u antropocenu. Dakle, da li uopće moguće dalje ta koegzistencija u ovoj geološkoj epohi u kojoj zaista jedino čemu stremimo, a to je prirodi kao resursu, što pokazuje zapravo čitava ova globalna ekonomska kriza od 2008. godine. Ono što je ključno da Anthrozoology, dakle, koja se određuje kao human, non-human animal studies, zapravo kreće i od kulture fetišizma, dakle, gdje se kućni ljubimci tretiraju orwellovski kao životinje nad životinjama, pa se prema njima odnosimo drugačije od ovoga što je govorio profesor Vrhovnik, dakle, drugačije od onih koji nam daju mlijeko. Dakle, od kulture fetišizma kreće onda prema svim ovim suodnosima. To bi bila zaista najjednostavnija definicija Anthrozoology, dakle, mora biti taj suodnos. Nadalje, što se tiče antrozoologije, nju promovira društvo International Society for Anthrozoology, formirano 1991. godine i od tada objavio ključan časopis Anthrozus. Na ovoj web stranici možete pronaći sve njihove brojeve i prihvaćaju radove gotovo svaka 2 mjeseca, objavljuju i obnavljaju teme. Zatim termin Animal Studies, koji više nekako blizak ovome što Visković govori o kulturnoj animalistici, tretira Society and Animals Forum od 1981. godine, a časopis Society and Animals objavio od 1993. godine i oni isto baš jako im je drago da se javljaju ljudi iz slavenskih zemalja upravo zbog toga što donosimo možda i tu neku novu komponentu koju, na primjer, Monika daje u okviru svoje zoofolkloristike. Ono što je upravo zanimljivo u okviru antrozoologije, da oni kreću i od poznatog zoologa Desmonda Morrisa, koji je već sa svojim ovim poznatim, možemo reći tako, izrekama potpuno negirao tu odrednicu da postoji, znači, ta dikotomija između ljudi i neljudi, odnosno tretira ih sve kao jedno, gdje kaže da evo, znači, postoji 193 vrste majmuna, 192 od njih su prekrivene dlakom, a oni koji sebe želi učiniti iznimkom, to je znači Homo sapiens ili goli majmun. Isto tako, na primjer, vrlo zanimljiva je ova njegova odrednica, dakle, ja sam zoolog, a goli majmun je životinja. Dakle, tu već negdje 60. godina vidimo te pomake prema ovome što radi multispecies etnografi danas, u potpunosti jednačenje ljudi i neljudi. Evo, teoretičarka koja meni osobno znači, zbog toga što je sociokulturna antropologinja, to je Barbara Noski. Ona u svojoj knjizi Humans and Other Animals upravo je postavila pitanje zbog čega je antropologija toliko antropocentrična. Dakle, logično je da, kao što Havilandova antropologija, dakle, baš sveučilišni udžbenik antropologije 75. godine, dakle, kada se definira u uvodnim dijelovima što je to čovjek, čovjek u okviru kulturno-antropoloških tema određuje se u kontekstu interpretativne antropologije Clifforda Geertza da je čovjek kulturna životinja. A Barbara Noski postavlja odlično pitanje, pa dobro, ako je čovjek kulturna životinja, što je onda sama životinja, odnosno kontekstne ljudi koji isto tako imaju kulturne obrazce. I ona zaista na zanimljiv način te 89. godine, a vidjeli smo i profesor Bojan je pokazao koliko je ta 89. godina ključna i u francuskim animalističkim istraživanjima bitno. Znači, zaista se krajem 80-ih mijenja paradigma prema toj konceptualizaciji animal term. Ono što isto Barbara Noski pokazuje, moramo se vratiti na svakako na Clauda Lévi-Straussa, na njegovu knjigu Totemizam danas, koji je među prvima što se tiče antropoloških istraživanja pokazao teorijski da je životinja zaista dobro zamisliti i da kao
kao drugi biljni konceptualni svijet, priroda u okviru totemizma nudi zaista bitne obrazce mišljenja. Ovo je druga Viskovićeva knjiga koja je zapravo sažeta odrednica one njegove prve knjige Životinja i čovjek i tu je zaista evo i 2009. godine dao to, kako sam nazvala, to hamletovsko hekubinsko pitanje, dakle što je životinja čovjeku i što je čovjek životinji kao ključnu odrednicu. Sam je krenuo od ove dvije ključne knjige, od Richarda Levinsona, iznimno zanimljivog kulturologa, koji je 52. godine objavio knjigu Povijest životinja, gdje mijenja onu zoološku perspektivu na kulturološku perspektivu i kreće isto od etnozoologije Raimona Pižola iz 75. godine, međutim smatra da ipak taj etnozoološki koncept treba proširiti na odrednicu antropologije životinja, odnosno kulturne zoologije. A sve ono, evo zaista što je enciklopedijski dano do danas, možemo reći da je to enciklopedija Kulturna povijest životinja u 6 svezaka, objavljena u Oxfordu 2007. godine i zaista riječ je o malom kompendiju od prahistorije, ono što se već spomenulo, dakle kao arheozoologija ili zoarheologija, pa sve do današnjih suvremenih istraživanja, naročito, na primjer, što danas radi ekokritika ili pak ekofeminizam. Što se tiče etnozoologije, ovo je ključna knjiga koja znači ima samo taj etnozoološki koncept, ali vrlo zanimljiv. Uredili su ovu enciklopediju Romulo Romeu Nobrega Alviš i Ulysses Paulina Albuquerque. Zanimljivo daju pregled i ono što mi se čini da bi navedeni kompendij trebalo napraviti što se tiče južnoslavenskih cjelina, gdje možemo svakako krenuti od Tihomira Đorđevića, njegove knjige iz 58. godine o prirodu u vjerovanju i predanjima, odnosno predajama našeg naroda, zatim od Vinka Medendorfera, koji je objavio isto tako iznimna etnozoološka zapažanja što se tiče slovenskog gradiva 48. godine i ono što se tiče Hrvatske, mi smo krenule od zbornika za narodni život i običaj, pri čemu smo zamijetile da bez obzira što tada, znači kada smo krenuli u ta istraživanja, krajem 90-ih još nije bilo kolegija koji bi se bavio antropologijom životinja u Hrvatskoj, ali zanimljivo je da prvi članak zbornika za narodni život i običaj kulturno-animalistički i to je izniman članak Dragutina Hirca gdje on detaljno govori dakle što zapravo naš narod govori, odnosno vjeruje o samim životinjama. Što se tiče slovenske scene, dakle, pored svih profesora koji su ovdje, zato ih nisam navodila, svakako treba spomenuti Marijetku Boleš-Kaučić sa svojom zoofolkloristikom. Naime, ona 2009. godine radi izniman skup What to do with folklore. Jedan segment je upravo bio što se tiče zoofolkloristike. Zatim Tomaš Grušovnik koji ide više prema kritičkoj animalistici, zooetici, objavio 16. godine Etika živali, Branislava Vičar u Mariboru, iznimna profesorica koja je zaista i sama rekla da je u početcima imala dosta veliki otpor, pa evo mogu ja sama reći kada smo željeli promovirati krajem 90. godina antropologiju životinja, neki kolegi i kolegice su bile prilično skeptične prema tom terminu The Anthropology of Animals, dakle postavilo se pitanje pa što to uopće znači. Tako da Branislava Vičar u okviru kritičke animalistike u Mariboru objavila je upravo ovu zanimljivu i vrlo zapravo jaku temu reprezentacije smrti životinja i naravno zahvaljujem evo još jedanput na pozivu i uopće o tome što govorite o multivrsnoj etnografiji, gdje je zaista profesor Bojan Basker, koliko znam, on je prvi upotrijebio navedeni termin, odnosno što se tiče ovih južnoslavenskih prostora i aplicirao teoriju multispecies etnografije kod nas. Nadalje, dakle, pored Barbare Noski, meni osobno isto tako značila u
tim istraživanjima kritička animalistika, naročito Steven Bast, kojeg sam imala čast upoznati kada je bio u Zagrebu, zahvaljujući Prijateljima životinja. To je naša prva udruga za prava životinja koja pored akcije organizira i brojna predavanja. Pa tako je Steven Bast bio u Zagrebu u početku 2000-ih, a ono što je zanimljivo da zajedno sa kolegom Antonom Nočelom postavi upravo to ključno pitanje: ako neoliberalna paradigma i hegemonija na taj način se odnosi prema životinjama, onda nije dovoljna klasična animalistika, nego moramo imati i sustav istraživanja, odnosno kritike kapitalističke dominacije i nad životinjama. Nadalje, folklorist i antropolog Todd Thompson prije nekoliko godina objavio knjigu o posthumanom folkloru, gdje primjenjuje, to je meni evo sada nekako, moram reći, pored ovih istraživanja izuzetno zanimljivo, jer uvodi posthumanizam u folkloristiku i postavlja pitanje slično kao Barbara Noske. Dakle, ako imamo koncept da životinja ima kulturu, onda Todd Thompson širi, onda životinja ima i folklor, i to istražuje na iznimno zanimljiv način, a s obzirom da se nalazimo u digitalnoj kulturi, što ova postpandemijska slika svijeta je sada još ubrzala i pojačala, on uvodi upravo i proučavanje suodnosa između umjetne inteligencije, ljudi i neljudi, što se već može vidjeti i filmski, naravno, prema književnom predlošku u Blade Runneru, na koji način tretiramo umjetnu inteligenciju. Što se tiče, sad ću požuriti, dobro, onda o multivrsnoj etnografiji neću govoriti, s obzirom da je profesor Bojan govorio. Evo, mogu samo možda spomenuti taj suodnos viševrsne etnografije sa umjetnošću, s obzirom da njima je izuzetno bitan taj kontekst bioarta i ekoarta, pa bih evo navela umjetnicu Ai Hasegawu, koja u radu I Wanna Deliver a Dolphin iz 2013. godine postavlja zapravo kritičko pitanje, dakle, na koji način u svijetu u kojem ima 8 milijardi ljudi možemo proizvesti vlastitu hranu, pa tako kritički zapravo govori o tome da žena može poroditi, ugrožene vrste. To je zaista vrlo detaljno istraživanje, samo sam navela ovaj fotodokument. Dakle, da žena poređa ugrožene vrste i onda ih pritom nakon toga jedemo. Tu postavlja upravo pitanje, shark, tuna and dolphin. Kaže, this project introduces the argument for giving birth to our food to satisfy our demands for nutrition and childbirth. Nadalje, tu bih se nadovezala na profesora Vrhovnika, naša umjetnica Kađa Čekada postavlja isto u ekoartu Eco Human Milk, dakle jedino svojstveno ljudsko mlijeko iz 2017. godine, postavlja pitanje zbog čega imamo taj užasan zazor da jedemo majčino mlijeko, odnosno ljudsko mlijeko, i ona je na Eko sajmu prodavala eko čokoladu, eko telu, eko kafe sa ljudskim mlijekom. Namjerno je isticala ljudsko mlijeko, a ne da bude feminizirano majčino mlijeko, i nevjerojatno gotovo nitko nije želio probati upravo iz tog gađenja. I tu je sama umjetnica upravo postavila pitanje, dakle, zbog čega velike korporacije, odnosno, na primjer, istraživale konkretno zakone u SAD-u, nalažu da sve škole moraju opskrbiti djecu mlijekom pri svakom obroku ili će im prestati davati subvencije. I to je zaista vrlo oštar zakon što se tiče školskog sustava. Nadalje, isto tako postavila je pitanje za feministice, s obzirom da brojne feministice jednostavno otklanjaju pitanje ekofeminizma, s obzirom, dobro, i samo da opet paradigma ekofeminizma između spiritualnih i političkih ekofeministkinja dosta se razlikuje. Naime, oni su ovdje postavila pitanje da, prava životinja moraju biti i
feminističko pitanje s obzirom da je industrijsko stočarstvo, čak i ono koje nazivaju takozvanim srednjim farmama, provode institucionaliziran prisilan seks i nasilje. Tako da zapravo stavci za silovanje, rape racks, stvarno su industrijski termini za spravu kojim se obuzdavaju životinje prilikom oplođavanja. Tako da je obrnula evo navedenu ovu sliku između odnosa ljudi i ne ljudi. To je svakako pitanje, dakle, u okviru ekofeminizma, koliko se ekofeministice razlikuju, pa tako Carol Adams ne želi se uopće odrediti ekofeministicom s obzirom da neke ekofeministice ne razmatraju pitanje prava životinja, pa tako Carol Adams u svojoj knjizi Seksualna politika mesa sebe određuje feminističko, vegetarijanskom, odnosno veganskom kritičkom teoretičarkom i govori upravo o tom odsutnom referentu, dakle na koji način životinja postaje odsutan referent, dakle od doslovnog preko fizičkog do metaforičkoga, ovo što je profesor Vrhovnik uzeo isto pitanje ovaca, dakle metaforički sve do ovaca za klanje koja se uzimala kao ključna zona metafore, na primjer sada u okviru pandemijske slike svijeta. Evo ovo je slika, znači, jedne farme telića u Oregonu, na koji način se, znači, od njih se odvajaju od majke krave i sada je opet zanimljivo na koji način koristimo u svemu tome lingvistički specizam, s obzirom da ne kažemo dijete krave, nego kažemo telići, pa onda sve, dakle, do ovih odrezaka na koji način se, tako da se upravo može primijeniti zanimljivo ova trijada o odsutnom referentu, na koji način, znači, se telići proizvode doslovno na farmi telića, ovo je slučaj u Oregonu. Dakle, do tada oni ostaju unutra bez mogućnosti kretanja kako bi njihovo meso, kaže autorica, bilo meko. Riječ je upravo o, nedavno je Udruga Pobjede iz Osijeka navedenu fotografiju stavila na svoju web stranicu. Nadalje, opet ključna teoretičarka isto tako Melanie Joy, koja govori o karnizmu, dakle kao ideologiji koja je suprotna od veganstva i vegetarijanstva, i tu ponovno imamo tu trijadu, dakle orwellovsku, zašto volimo pse ili mačke, jedemo svinje, a nosimo krave, gdje se upravo govori o tome da naravno u okviru fetišizma, kulture fetišizma, sve životinje nisu jednake. Svakako bih evo spomenula i slovensku umjetnicu Betinu Habjanić, koja nama osobno u Hrvatskoj, naročito što se tiče ovog bioarta i ekoarta, mnogo znači, jer u svim svojim radovima upravo istražuje taj suodnos ljudi i neljude. Tako u ovom performansu Love Act iz 2019. ona je sašila medicinskim instrumentima, dakle mrtvu svinju, i položila je uz vlastito tijelo, opet tako stvarajući živu skulpturu gdje je u potpunosti izbrisala dikotomiju između neljudskoga i ljudskoga. Evo, malo ću požuriti. Završno ću samo još zaključiti sa Nikolom Viskovićem i njegovom ključnom značajnom tekstom. Dakle, ono što kulturna animalistika postavlja pitanje, kako znači ne ugroziti nečije pravo sa željom da imamo vlastito pravo, dakle, i kako jednostavno tu apsolutizaciju prava ne ugroziti pa čak evo ni ovakvim pogledom. Nekako razmišljala sam sad u kontekstu svega ovoga što se događa i uzela sam Doomsday Clock iz 2012. godine gdje je bilo 5 minuta do ponoći, 1947. godine je bilo, evo kao što vidimo, 10 minuta do ponoći, danas evo 10 godina nakon 2012. godine, brojni teoretičari, naročito Greenpeace, govori da je već sada
svega nekoliko sekundi do ponoći. To je upravo jedan od razloga od ovog ekocida, isto tako zoocida i naravno geocida, gdje je ova slika, na primjer na Grenlandu, gdje se ubijaju bebe tuljana u starosti između 12 dana i 12 tjedana zbog pahuljičastog krzna. Dakle, ponavlja se iz godinu u godinu i ništa se u toj slici svijeta ne mijenja. I evo, ovo je završno, zaokružila bih sa Desmondom Morrisom, čini mi se, sa ovom živom skulpturom koja jako lijepo pokazuje o tome da smo zaista samo vrsta golog majmuna, da ova dihotomija između prirode i kulture je u potpunosti umjetna, kartezijanska, a sve to zapravo govori kako bismo lakše mogli uništiti, kao što Greenpeace kaže na svojoj stranici, dakle, dnevno uništavamo 150 do 200 biljnih i životinjskih vrsta. Evo, zahvaljujem i se nadam da ste me razumjeli. Suzana, še da počakaš? Hvala za tvoj, bom rekli, kritično-animalistični pogled, ekofeministični. Tukaj so tudi mogoče malo, ste začutili tudi malo različne recimo pristope, ne, v bistvu treh govorcev današnjih. Imamo 5 minut, no, v bistvu bi morali ravno zdaj končati, ampak si vzamemo še 5 minut za kakšno vprašanje, še za Suzano. Peter? Bravo, hvala. Zanima me ta Vinko Möderdorfer. To je hrvaški prevod? Nemamo hrvatski prevod. Ne, samo naslovnicu. Da. To je originalno bilo? Da, ono je bilo originalna naslovnica. Iz naše knjižnice. Ali evo, čini mi se da ovo zaista sada, ovo druženje, ovo što se sada upriličili u okviru više vrstne etnografije, strahovito mnogo znači. I razgovarala sam sa Hrvojem Đurićem koji vodi Lošinjske dane bioetike. Bilo bi jako dobro da se svi prijavite, dakle koji su danas i oni koji ne sudjeluju, s obzirom da Hrvoje Đurić organizira upravo dane bioetike, a ključan dio je upravo zoetika na Lošinju. Pa možete si, evo, tko se želi prijaviti, javite mu se. Hrvoje Đurić, Filozofski fakultet Zagreb, naći ćete odmah njegovu adresu. Dobro, boš Bojan ti še eno vprašanje? Jaz nimam nobenega vprašanja, temveč zgolj en komentar, ki mi je prišel na misel, pisnem, da ste pokazali tisti feministični argument, da je človeško mleko edino mleko za ljudi, ne, v tem smislu, da kar pač že to pomeni, edino človeško mleko. Skratka, zlasti, če dobite potem asociacijo na vegansko ideologijo, ki pravi, da v bistvu mi krademo mleko kravam in teličkom, ki jih prikrajšamo za mleko, pa jih krademo. Seveda, uživanje mleka od krav pa podobnih živali, to je tudi parazitska relacija, kot je tudi Dimitri prej omenil mimo grede. Se pravi, to je medvrstna relacija, intervrstna, ali pa če hočete večvrstna. Eni zdaj govorijo tudi o transvrstni relaciji. Če pa bi ostali zdaj pri tem, oziroma če bi šli zdaj realizirati to ideologijo, da je edino primirno mleko za ljudi, človeško mleko, mleko od človeki, potem bi se obsodili oziroma bi izbrali znotraj vrstne relacije, enovrstno relacijo. Tako da bi s tem nekako potrjevali to ideološko podmeno, da je družba enovrstna, da ni več vrstna, hkrati pa bi se v bistvu praktično gledano, bi se pa obsodili na nekaj predvsem nepredvidljivega, oziroma če bi se te ideologije držali že na začetku, da moramo piti svoje lastno mleko, potem najbolj ne bi prišli prav daleč evolucijsko gledano.
To je samo komentar. Dobro. Hvala, Suzana, hvala za... ostanite še v naslednjem delu seveda, ne? Tako da zdaj imamo kratko pauzo, 15 minut. Začeli bomo točno